Pozdrav ekipa, dobrodošli u četvrti dio mog tjednog plana treninga. Evo, odlučio sam snimiti zadnji dio nakon punih godinu dana čekanja. Da budem iskren, nisam planirao uopće snimati ovu rutinu, budući da sam već jednom od svojih davnih videa pokazao ovu rutinu koja se od onda nije previše promijenila. Međutim, budući da sam dobio puno upita, odlučio sam ipak snimiti ovaj video i malo ga nadograditi sa dodatnim savjetima kako možete što bolje prilagoditi ovu rutinu sebi i kako što bolje možete napredovati u njoj kroz vrijeme. Eto, s obzirom na to, podijelit ću ovaj video na 3 dijela. U prvom dijelu ću vam predstaviti samu rutinu, pokazati vježbe od kojih se sastoji. U drugom dijelu ću objasniti kako da brojke same rutine prilagodite svojoj trenutnoj fizičkoj spremnosti, a u zadnjem dijelu ću pokazati kako možete vršiti progresiju u samoj rutini kroz vrijeme. Tako da ne dužimo, uživajte u ostatku videa. Ova polurutina je kružnog karaktera, što znači da se vježbe rade jedna za drugom uz jako kratki odmor između dok se ne dođe do zadnje vježbe u nizu, te se zatim uzima malo veći odmor i sprema se za drugu rundu u kojoj se radi isto. Svaka runda je zbog toga sve zahtjevnija, budući da se zbog jako malog odmora metabolički stres konstantno nagomilava iz runde u rundu. Ovo je naravno i cilj same rutine, dakle adaptirati tijelo da se što optimalnije koristi energetskim putevima, sa čime se kroz vrijeme povećava mišićna izdržljivost, točnije mogućnost rađenja što većeg broja repeticija u što kraći odmor. Rutina se sastoji od 7 vježbi, a to su redom zgib s nathvatom, zgib s pothvatom, sklekovi, uski zgib s pothvatom, široki zgib s nathvatom, zgib s pothvatom ili neutralni zgib, ovisno o tome imate li adekvatnu šipku za neutralni hvat, koji ja ovdje nemam, stoga radim zgib s pothvatom. Push vježbe ovdje služe kao aktivni rest, odnosno drže kardiovaskularni sustav aktivnim, dok nam se pritom oni glavni mišići za pol odmaraju. Ja osobno u prve 2 runde radim teže varijacije sklekova, budući da sam tada odmorniji i cilj mi je čim brže nagomilati taj metabolički stres. Dok u 3., 4. i 5. rundi radim klasične sklekove. Što se propadaja tiče, u 1., 3. i 5. rundi radim propadanja na paralelnoj šipci, dok u 2. i 4. radim dips on chair. U ovom dijelu ću vam pomoći da programirate ovaj trening prema svojoj fizičkoj spremnosti, međutim uzmite u obzir da ovo neće biti točno za svakoga i vjerojatno ćete si morati dodatno prilagoditi trening nakon par pokušaja, ali za mnoge će ovo biti dobra startna točka i mogućit će vam da te naknadne izmjene budu svedene na minimum. Prije svega trebate znati svoj maksimalni broj zgiba u jednom setu. Bilo bi dobro da znate isto tako i maksimalni broj sklekova i propadaja bez zastajanja, iako za ove vježbe ne morate znati točan broj, već ga možete otprilike odrediti. U ovoj tablici zatim možete pronaći svoj maksimalni broj zgibova uz koji je pridružen odgovarajući broj sa kojim vam preporučujem da započnete svoju rutinu. Nakon što odredite zgibove, bitno je imati u vidu da ukoliko niste prije radili ovakav tip treninga, ovaj broj bi mogao biti previsok dok se tijelo ne adaptira, tako da nemojte se ustručavati prvih tjedan ili 2 raditi u manjem opsegu ponavljanja. Što se tiče odmora između setova, on varira od 30 do 45 sekundi, s time da vam ja preporučujem da započnete prvu rutinu sa 45 sekundi, a zatim u sljedećim treninzima smanjujete odmor prema spomenutih 30 sekundi. I kao zadnju varijablu imamo odmor između rundi koji je 90 sekundi. Što se tiče progresije, ovdje bih vam savjetovao da prije nego što povećate broj ponavljanja, svedete odmor na prethodno navedenih 30 sekundi. To znači da ako radite 10 ponavljanja zgibova po seriji, cilj je napraviti cijeli trening sa adekvatnom formom, sa 30 sekundi odmora između setova i tek nakon toga se prelazi na 11 ponavljanja i odmor se ponovo podiže na 45 sekundi te ga opet spuštate do 30 prije sljedećeg povećanja repeticija. Kada kažem da forma mora biti adekvatna, ovdje mislim da zadnji set tog treninga mora biti odrađen uz minimalno cimanje. To također znači da je prilikom progresije cimanje dozvoljeno, zapravo bih rekao da je u ovom treningu nužno za probijanje granica. To naravno ne znači da od početka do kraja treninga cimate svaku repeticiju, već da pametno dozirate ovo u onim krajnjim rundama sa ciljem probijanja te granice. Kako bi vam pobliže objasnio na što mislim, snimit ću svoj 3. i zadnji set sa ciljem da vam pokažem kako ja doziram cimanje u svom treningu, tako da po tome možete sebi otprilike odrediti kako bi vaš trening i forma trebala izgledati. Dakle, još jednom ponavljam, uzmite u obzir da je ovo trening, ne natjecanje, stoga nije cilj stati ili smanjivati ponavljanje odjednom kada forma padne ispod one savršene, već treba biti pametan i dozirati to cimanje jer će ona zapravo pridonijeti puno bržim rezultatima.
Evo ekipa, to je otprilike neka moja forma iz runde u rundu kako ste vidjeli na samom videu. Dakle, forma u 4. rundi počinje znatno padati, stoga ja prvu, drugu i 3. rundu gledam kao neko akumuliranje tog stresa, stvaranje te pumpe, a 4. i 5. služi baš da se probije ta neka fizička barijera kako bi mogao nastupiti napredak. Evo ekipa, sad zaista mislim da imate sve što je potrebno da ovu rutinu prilagodite sebi i iz nje izvučete baš maksimum da što prije i što bolje napredujete. To je to, nadam se da ste uživali u videu, bio je kratak i sažet, nadam se da ste dobili puno korisnih informacija. Ako vam se svidio, ako želite još nešto slično, bacite u komentare, nemojte zaboraviti stisnuti like, share, subscribe i to je to. Također imate u opisu videa link od web shopa od mojih sponzora. Ukoliko nešto kupite, iskoristite kod Brunson10 za 10% popusta, sa čime pomažete financijski meni malo podržati ovaj moj rad. Eto ekipa, hvala vam puno i vidimo se u sljedećem videu. Peace.